Ćao svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Sabi. Danas radimo jedan predivan hljeb. Radiću jedan manji onako u tri komada. Mliječni je to, možemo reći, hljeb. Treba će nam brašno, mlijeko, jaje jedno, jedna kaškica šećera, jedna kaškica suhog ovog kvasca. Jedna kaška isto onako poveća maslaca. Oko 150 ml mlijeka i brašno, vidjet ćemo, reću vam ja na kraju, napisat ću u opis videa koliko sam brašno utrošila. Opis videa je, kad stisnete naslov, dole fino sve iziđe napisan ili desno siva strelica. Uvijek govorim to i uvijek pitate. Eto, hajmo sada početi sa recept. Evo ga, u ovu zdjelu ću staviti mlijeka, mlakog naravno. I stavit ću odmah ovaj suhi kvasac. Malo ćemo promiješati ovako. Stavljam šećer, jednu kaškicu šećera. Znači, ja drnda ca ovim. Stavljam jaje. To ćemo sve lijepo da promiješamo. Sad kad je malo odstajalo, ništa puno nije, dodat ću 250 g brašna. Ovdje imam 250. Poslije ćemo samo malo sipati, onako kad budemo mijesili, vidjet ćete. I možda ako bude trebalo dodati još malo, jer je ovo jaje moje bilo veliko. Ušto ga upraš. I dodajem jednu kašku soli. Vi ćete sol po svojoj želji. Ovaj možete isto ovako praviti. I u slatkoj varijanti malo soli dodati, samo trun, ostalo više šećera da dodate. Treba će nam još poslije pred pečenje malo samo mlijeka da od gore premažemo hljeb. Evo, mislim da neće trebati više brašna, znači 250 na ovo sve. Znači sad ćemo ovo dobro izmiješati. Ništa neću rukom još miješati. Evo na kraju, dok sve sjedinim, onda malo ruku. I onda ćemo ostaviti da se to jedno 15 minuta samo da odstoji. Pa radimo dalje. Vidjeli ste kako sam samo malo rukom. Sad samo između prsti u trun brašna i malo premijesti. I onda ćemo lijepo ostaviti 15 minuta. Pokrićemo prozirnu foliju. Evo ga. Tijesto treba da se lijepi malo za ručice. Uzimam sasvim mali kalup i premazat ću cijelog maslacem i ostavit ću ga u frižder. Dimenzije kalupa ću vam napisati u opisu videa. E, sada ću uzeti tijesto. Ovako ću malo razvući. Tijesto se malo lijepi za ruke. Stavljam maslac unutra, preklopim i to ćemo dobro, dobro umjestiti da maslac se dobro, dobro sjedini sa tijestom. Ovo ovako ispadanje maslaca, to treba tako, znači trebate samo ovako slobodno rukama mijesti i mijesti. Malo špatulicom pokupimo ovako ovaj maslac, pa opet. E, sad ćemo uzeti samo trunčić jedan brašna i opet samo malo premijesiti. I onda ćemo ostaviti sat vremena da nadolazi.
Evo tijesto je nadošlo, vidite kako je lijepo. Sad ću samo malo još brašno posuti i ništa neću mijesiti, samo ću malo ovako oblikovati. Napravit ću tri loptice, lijepo ih premijesiti, pokrit ću ih opet prozirnom folijom i tako ću ih ostaviti 15 minuta. E sad kad su ovako odstajale, sad ćemo svaku malo razvaljati. Ovako. I preklopimo ovako i ovako. Sada ćemo uviti u rolat. Ovo stisnite. I tako ću staviti u kalup. Kalup mi je bio u frižderu, zato se ovo nije otopilo. Sad kad sam ih ovako stavila, sad ću ih opet pokriti prozirnom folijom i ostati još da nadođu i u kalup. Evo sad kad je hljeb u kalupu nadošao, ja sam stavila na radijator otprilike 20 minuta, znači na toplu mjestu, premazat ćemo mlijekom i staviti da se peče na 180, jedno 30 minuta. Evo ga, pečeno je, pekla sam tačno 25 minuta na 180, malo ću samo maslacem ovako namazati, sad ćemo odmah izvaditi iz kalupa i on se može odmah ručkati. Eto, ako želi veću količinu, naravno podupleće mjere i to je to u onaj veći kalup ako želite. Evo sad ću ja to odmah probati ovako izvaditi iz kalupa. Evo vidite kako ide lijepo. Eto ga, baš je lijep. Za danas toliko od mene. Ako vam se video svidio, vi udarite lajkić, prijavite se na kanalčić. Do sljedećeg videa, puno pozdrav i svako dobro vam želim. Bye bye!